novcem Zagrepčana i Zagrepčanki ukoliko je potrebno i do posljednjeg daha. Znači, ovo ludilo u Hrvatskoj, u gradu Zagrebu, u našem društvu mora prestati. Ovo nije normalno. Svi koji žele dobro Hrvatskoj, gradu Zagrebu, moraju nam se u toj borbi pridružiti i to jednostavno mora prestati. Ovo što ste malo prije gledali na jednoj drugoj pres konferenciji nije normalno. Znači, ovo negira demokraciju, ovo negira direktnu volju hrvatskih građana i pozivam sve one koji žele dobro našem gradu, našoj zemlji, da se ovome odlučno suprotstave. Ovo što ste gledali malo prije gore nije normalno, nije Hrvatska i nije Zagreb. Žao mi je što je HDZ direktno uključen u ovo što se dešava oko političke trgovine. Dapače, premijer Plenković je politički tata ove političke trgovine, jer ne da HDZ-u ne odgovara. HDZ-u odgovara ovakva politička trgovina. Ruku pod ruku, tu nije bilo uopće većine do prije 2-3 tjedna, kada su 3 zastupnika gradske skupštine preko noći promijenili stranu i istrgovani da bi HDZ ostao na vlasti u gradu Zagrebu. Ne samo gradonačelnik Bandić, nego HDZ. Ukoliko ste gledali na skijaškom kupu sada u nedjelju, tu su bili gradonačelnik Bandić i do jučer sam ga zvao inspektor Mikulić, ali sad ću ga zvat Snjegović jer je bio u bijeloj onoj jakni. Kraj njega su sjedili jedan kraj drugoga. Gospodin Mađer se šali da je njegova, evo, šta je rekao, kćer sretna što može raditi. Pa bili bi svi sretni da svoju djecu mogu zbrinuti da rade negdje u bilo kojoj firmi, ali on je, evo, baš imao priliku da se to desi u Zagrebačkom holdingu. Tome da žele bolje Zagrepčanima i Zagrepčankama, po mojem mišljenju, a i po mišljenju većine naših sugrađana, tu se radi isključivo o osobnim interesima i meni je žao što je Plenković Andrej, naš premijer, politički tata i pravi tata te političke trgovine. Kao što sam prije nekoliko mjeseci rekao, to je simbioza između gradonačelnika Bandića i HDZ-a, odnosno premijera Plenkovića. Prije nego što je prešao u klub zastupnika gradonačelnika Bandića, govorio da ima određene pritiske. Radi se o kolegi Radenku Tomiću, koji je, sada ću vam ispričati ovu priču jer je pozornost javnosti dovoljno velika da čuje i još tu nevjerojatnu zgodu koja se desila prošle godine u gradskoj skupštini. Znači, kolega Tomić je došao sa godišnjeg odmora, dočekao ga je novi ugovor u radu u Zagrebačkom holdingu, koji je po iznosu plaće trebao biti 3 do 3,5 tisuće kuna manje plaće nego što je imao do tada. Nakon što je prešao u klub gradonačelnika Bandića, taj ugovor je misteriozno storniran kao da se ništa nije desilo. E sada vi meni recite, da li se to slučajno koincidiralo ili da li je to povezano sa prelaskom iz kluba zastupnika SDP-a u klub zastupnika gradonačelnika Bandića?